Evo danas povodom Dana policije svim pripadnicima Ministarstva unutrašnjih poslova čestitam Dan policije. Na ovaj dan se sjećamo svih naših pripadnika Ministarstva unutrašnjih poslova koji su položili živote za Republiku Srpsku. Polažemo vijence i parastosom. Danas smo na jedan skroman način s obzirom na pandemiju obilježili Dan Ministarstva unutrašnjih poslova za razliku od svih onih godina kada smo to radili na svečan način sa mnogo zvanica, ali nadamo se u budućim godinama da će pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova nastaviti to obilježavaju upravo na onakav način kako smo i navikli. Bitno nam je danas da se sjetimo svih naših poginulih pripadnika, naših junaka koji su dali živote za Republiku Srpsku. 782 pripadnika ministarstva su poginuli, svoje živote utkali u temelje Republike Srpske. Zato na tome smo im vječno zahvalni.